minutama pogledat ćemo jedan od njihovih filmova koji nosi naziv Ljubav prije zastava. Pogledajmo film. Davno je to bilo u zemlji koje nema više. Nešto je prekrilo vrijeme, nešto ljudi zaboraviše. Sjećam se sudbina mnogih u gradu ispod trebe vića, ali Boško i Admira, to je već bila filmska priča. Oko njih su gorili dani, nisu ni imali šanse, al teška vremena uvijek donesu velike romanse. Nisu bili iz plemena istog, nisu imali istog. Hiç, her gün aynı şeyler. Sen de ne abi? Biraz önce mezarlıktan geldim. Boşkun'un mezarı ziyaret ettim. Boşko mu? O kim? Uzun bir hikayesi. Boşko Admira'ya çok aşık oldu. Onlar birbirlerini çok seviyorlardı. Ama savaş başlayınca problemleri de başladı. Admira, birlikte başaracağız. Söz veriyorum. Bundan sonra hayatımız güzel ve sayısız çocuklara dolu olacak. Murat Bey, senin tarafındaki insanlara konuştun mu? Evet, rahat geçebilirsiniz. Ama yanınızda ben ve Bilal olmalıyız. Eğer herhangi bir problem olursa. Tamam, hadi Sırplar ile anlaşalım. Muho, brat, ja je zvao. Gdje si bre Boško kućo stara? Ovo mi čika Radovana. Šta treba bre sine? Pa da pređe. Dečko bi da pređe, gdje da pređeš? Pa da bežim čika Radovana. Gdje da bežiš? Vanja. Ajde, smatraj rešeno. Hvala čika, hvala mnogo. Bre generale, je li ona njegova devojka Balinka? Vidi bre, stvarno, pa Boško ima Balinku. Jeste. Pa on budala misli da ću da ga pustim. Hadi Admira, zaman gelin. Siz neredesiniz ya? Yarın saat sizi bekliyoruz. Komutan Aliyan, beni duyuyor musunuz? Merkez. Duyuyorum. Söyle. Merkez. Biz hazırız. Köprü geçebilir miyiz? Merkez. Tamam. Temiz. Merkez. Tamam, hajde gidelim. Rokaj bre sviju. Dobro generale. Ajde, gitme, gitme! Komutan. Sırplar anlaşmayı ihlal etti. Hemen ateş açın. Bilal, sen Sırpları kontrol et. Ama dikkatli ol. Tamam, gidiyorum. Biraz bekle. Garson,
Bir tane daha ver. Sağ ol. Sonra ne oldu? Savaş 2 yıl daha sürdü. Sonra Dayton Barış Antlaşması imzalandı. Boşko Almanya'ya gitti. Başka bir işi buldu ve çalıştı. Admira'yı unuttu. Ancak bir gün Hamza'yla karşılaştı. Hamza, Admira'nın kuzeniydi ve Boşko ne haber? Hiçbir şey, Almanya'dan geldim. Ben tam Admira'nın yanına gidiyorum. Dur! Benimle dalga mı geçiyorsun? Admira Şur, sen bilmiyor musun? Beni hemen onun yanına götür. Olmaz, o Milan'la evlendi. Onlar bebeği bekliyorlar. Hem de ikinci. Onun numarası vereceğim. Sağ ol. Hadi görüşürüz Hamza. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Alo Admira. Boşko arıyor. Evet. Az önce senin Admira Boşko'ya durumu anlattı. kalmasını duydum. Onun çocukları vardı. Yeni bir hayata başladı. Biliyorum. Bilmiyorum senin için bir şey fark eder mi? Ama ben seni hala seviyorum. Admira'nın ilk çocuğunun adı Boşko'ydu. Boşko'yu hiç unutmadı. Ama çok vakit geçti. Tamam. Görüşürüz. Sine, spavaj sine. Vay be, bak kardeşim. Savaş kimseye iyilik getirmez. Ne yapabiliriz ki? Geç bir adam bu. Bu hikaye film yapmak için uygundur. Kim bilir? Belki bir gün Boşko ve Admira aşk hikayesi film olarak çocuklarımız izleyecek. Al izgleda da čovjek ne zna to oružje upotrebiti. Ma kakva Julija, kakav Romeo, niko se nije tako volio i niko nikad neće, sve dok miljacka voda teče. Njih su gorili dani, nisu ni imali šanse, al teška vremena uvijek donesu velike romanse. Nisu bili iz plemena istog, nisu imali istog Boga, ali imali su jedno drugo i sad o bijegu Evo, nadam se da je film ostavio snažan dojam i na vas kao što je na mene samoga. Jedino nam je žao što nismo mogli koristiti subtitl da vidite i prijevod filma, ali je film rađen zbog potreba na turskom jeziku, a o tome će nam reći i naši današnji gosti. Sa mnom su Armin Nadarević i Mustafa Šahinović. Dečki, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Evo, drago mi je da sam krenuo sa filmom, ovaj naš razgovor i naše druženje. Film ima jednu poruku koja je sigurno svakodnevnica u Bosni i Hercegovini. No prije nego što porazgovaramo o filmu, evo Mustafa, tebe ću zamoliti otkud ideja uopće da se bavite sa ovakvim, ajde da kažem, velikim stvarima, jer za film treba stvarno dosta i truda i znoja i svašta nešto. Pa ovako, mi kad smo tek došli na koledž, u koledž inače kako postoji, imaju ta takmičenja u tim filmovima, kratkim i tako to. I mi smo to počeli u početku snimati samo radi ocjena bodova i tako toga. Međutim, kako smo sve više i više snimali, više nas je zanimalo to kako ćemo
kameru namjesti, kako ćemo glumiti da bolje ispadne i tako. I onda smo to i zavolili i tako smo krenuli u to ozbiljnije. Evo, mi smo vidjeli ovaj film, on je na turskom. Razlog zašto je na turskom? Ovaj film je snimljen za Tursku, zapravo, to je bilo takmičenje Bosna 7 institucija za filmove iz turskog jezika. Tako da je morao biti na turskom. Mi smo jedan dio ubacili na našem jeziku da se razumije, ali morali smo koristiti turski jezik u takmičenju. Dobro, Mustafa je kamera i efekti i montaža, a Armin je, vidio sam, i glumac, i scenarist. Multitalent. Da. Armine, kako tebi ovo sve danas izgleda i da li se ti sjećaš početaka kada ste uopšte krenuli to da radite? Sad kad se sjetim, početci su stvarno smiješni. Samo ime Ikitane je bilo proizvod jedne šale, jer to na turski znači 2 komada. Znači nigdje nema smisla nikakvog, ali mi smo to non stop ponavljali. Bili smo dosadni po nekim direktorima i to, i onda smo rekli hajmo napraviti produkcijsku kuću, tako nazvati Ikitane. I kad danas pogledam unazad, stvarno je smiješno kakvi smo video pravo snimke, s telefonima sve snimali. Naš prvi video, ako se sjećaš ti, profesor nam je snimao sa telefonom svojim. I kasnije prebacio i mi uredili. To je bilo na početku Movie Maker. Sve je bilo, znači, onako, baš amaterski. O čemu je govorio prvi film? Prvi film je govorio o tim teškom životu u internatu, kako malo imamo za jesti, kako moramo ići na te učenja i to, tako to smo ono malo to je bilo sarkazam jedan. Evo vi ste sa filmom koji smo sad gledali, pokazali se u Sarajevu i u Zagrebu. U stvari u Zagrebu nije ovaj film. Nije ovaj film. U Zagrebu je bio život jednog teroriste. Na drugom mjestu, vrlo zanimljiv isto naziv, a u Sarajevu je ovaj film osvojio prvu nagradu. Gdje ste bili još osim ovih takmičenja? Evo ovako, pa pored toga unutar Bosne Sema uvijek ima nekih raznih takmičenja, stvarno, što želim da naglasim, pošto Mustafa zna dobro svirati gitaru, pa onda on često ide i u Sarajevo onako svira. Unutar Bosne Sema ima mnogo takmičenja vezan, na primjer, za historiju, geografiju, tu uvijek snimamo neke filmove i tu redovno smo prvi, tu nema šta baš pričati. Ali stvarno najveći uspjeh nam je to što smo išli na međunarodno takmičenje u Zagreb i tu drugo. Oprema? Pa oprema, kao što smo rekla, najprvo smo krenuli sa tim telefonima i tim snimati, sad koristimo Canon D550 i tako to. Što se tiče ovoga... Oprema je vaša ili od škole? Nije naša je oprema. Što se tiče programa koji im uređujemo, koristimo Sony Vegas 13, prije smo koristili 12, dok nije izašla 13. I to je to, uglavnom te efekte pronađemo na internetu kako šta radi, onda učimo i uglavnom sve sami radimo. Sad zanimljivo za naš studiju. Treba nam green screen, ne znam sad, ako ne znate, to je, morate imati pozadnu zelenu da napravite efekte neke. Mi uglavnom uzmemo uzmemo čašov, razvučemo na zid i onda snimamo. Evo, iznad vaše glave je plavi. Plavi. Imamo plavi. Može i plavi i zeleni, ali evo, vrlo interesantno na koji način vi to sve prezentirate. Vaše kolege iz škole su uglavnom akteri i glumci u filmu ili ima i sa strane? To smo mi uglavnom iz našem razredu, uzeli smo naš razred. Dobro, moraju znati turski, pa tu ćete naći ko zna turski. Uzeli smo naš razred i pored našeg razreda glumi još moj brat koji je godina manje od nas, 3. razred. I to je to. Jedan za dugmetražni. Ove godine planiramo snimiti dugmetražni film. I onda stvarno uzet ćemo još par glumaca pored naše škole. Jer treba nam stvarno. Ako će se govoriti na bosanskom i engleskom, sam se nudim. Na bosanskom jeziku. Na bosanskom, može i hrvatski. Razumijem i taj. Evo mi gledamo jedan drugi vaš film, također. Koji je ovo film? To je taj film koji je osvojio drugo mjesto na međunarodnom takmičenju u Zagrebu. To je taj terorista? Da, to je taj terorista. O čemu govori terorista? Pa mi smo htjeli napraviti jedan smiješan film koji govori o životu teroriste koji je samo otišao među terore i gdje on pronalazi zapravo, vidi ljude i vidi da to nije to. Oni misle da će pomoći sad ne znam, nismo pomenuli ni imena, ni mjesto, nikakvo tu. Gdje on jednostavno nakon nekog vremena sam shvata da je bio doslovno glup što je otišao među teroriste. I on nakon nekog vremena, mislim, kroz čitav film, on piše pisma majci u kojem kaže majko danas sam, ne znam, išao kupovati drva i tako dalje i svi njega tjeraju. Evo vidite, ovdje jedna scena, stvarno ga otjera čovjek, zato što jednostavno teror nisu omiljeni u svijetu. Mi smo želimo da pošaljemo poruku da nije teror to što ljudi misle, da je to jednostavno loša stvar. Koliko imate do sad filmova? Pa sigurno preko 20-ak.
To su sve kratkometražni filmovi? Da, sve kratkometražni, zato smo sad odlučili da je jedan drugometražni kao za opštajni, pošto smo četvrta generacija, četvrta godina pa da idemo. Namjeravate li možda i do akademije nakon? Pa nije mi to više kao hobi gledam, nije sad da na to gledam nešto od čega bi zarađivao i s čim se pravo profesionalno bavio. Mi smo se dogovorili kad završimo fakulteta za 5-10 godina da se svi nađemo da opet krenemo sa tim snimanjem filmova. A neće fakulteti biti vezani sa ovim? Neće. Neće, nažalost. Nažalost, živimo u takvoj državi. Koje bi filmove izdvojili? Pa evo, izdvojili bi prvo Ljubav prije zastava, jer tu smo se najviše potrudili oko i pravljenja i uniformi i tako toga. Poslije njega, što sam malo prije prikazivao, što smo osvojili drugo mjesto, Život jednog teroriste. Onda, taj prvi film, taj mi je drag, pošto tu kad ga pogledam vidim koliko smo u stvari nismo znali ni snimati, ni ništa. Taj mi je film drag. Horor svakako. Horor, da. Praktično od tog horora sve krenulo, taj House of Pain, u prijevodu Kuća boli ili Kuća patnje. Taj isto film traje oko 8 minuta i njega kad smo snimili to je bilo fakt bum u školi, pošto do sad niko nije pravio tako to nešto. I onda od tada je krenulo sve to više i više profesionalno. Imamo i drugi dio isto House of Pain koji nije objavljen. Radite i treći dio? I radimo i treći će biti na bosanskom. To je nešto kao ona trilogija Američke pite. Na taj način. Evo, takmičenje u Zagrebu, to me malo zanima. Kakva je konkurencija bila? Ovo je prvi put da ste izašli okvira od ovog Bosna Sema institucija. Je li tako u Zagrebu? I šta je tamo bilo konkurencija? Pa tamo je konkurencija bilo uglavnom s prostora Balkana, iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine su dolazili ti filmovi i bilo je stvarno dobrih filmova koji smo se jako svidjeli. Mi smo svojili drugo mjesto. Armine, Život jednog teroriste, kad dođeš u Zagreb sa takvim filmom, kakva je bila ta reakcija ljudi u Zagrebu? To je zanimljivo. Mi smo namjerno, znači stvarno smo se potrudili, nismo htjeli da ljudi pomisle da mi pravimo film koji će promovisati terorizam. Uzeli smo kao loš naglasak engleskog koji priča teroriste, razumijete. I on kroz čitav film priča loš naglasak engleskog, piše pisma majicu kojem kaže da mu je lijepo, a zapravo film pokazuje suprotnost čistu. Njemu je ružno, ljudi ga tjeraju, nigdje nije omiljen. I nakon nekog vremena jednostavno on susreće se sa liderom, gdje on vidi da lider jednostavno novac uzma samo od ljudi, vozi Mercedesa dok on se nije kupao po 7 dana, razumijete. I onda on sam shvata, dolazi do saznanja da teror nije to, mislim, ne treba biti terorista. I ljudi su u publici, nažalost ja nisam bio tu, nisam mogao ići. Čuo sam da su svi rekli da je super film, da neki kažu čak ne zaslužu prvo mjesto, ali šta je tu, drugo mjesto je odlično. Evo sad vidimo ovaj film, to je posljednji koji smo snimili, to je Anti-Chemistry Man se zove, to je bilo za sedmicu hemije. To je priča tako da je taj učenik što leti, on je na času te hemije, svi su u njegovom razredu položili hemiju, jedino je on pao. I on se naljutio, pogodio ga je grom i dobio te neke super moći i odlučio je da svijet očisti od hemije. To nam je posljednji film i stvarno moram pohvaliti Mustafa, on se potrudio tu oko uređivanja i toga. I kad čovjek poleti to sve. Ono je bilo dobro kad je poletio u onom dijelu. Evo malo ćemo gledati i razgovarati. Koliko vam treba vremena za jedno 8 minuta filma? Pa evo, recimo uzet ću moj primjer Ljubav prije zastava. Taj film smo snimili, jedan čitav dan mi trebao samo da snimimo, a još 3 dana da ga pravimo, da smontiramo, da efekte dodamo i tako to. Vidjeli smo onaj tank za koji ste mi rekli ovako kad gledaš, rekao bi da je pravi, a nije pravi. Da. Jer ne može kroz boričak proći u sred bijela dana. To je taj green screen što koristimo sa tim tankom. Tako da ništa znači drugo nismo radili, samo smo za taj film čitava 4 dana potrošili, tako da otprilike za 7 dana film do 8 minuta se može snimiti. Ali ima jedna zanimljiva stvar. Naime, mi smo, pošto smo snimali na turskom, a nismo mi sad baš super neki na turskom jeziku, ne znamo dobro, mi smo jedan dio snimili u kojem se kaže kao prijem. Mi smo, ne znam, pogrešnu riječ koristili, ali nekoliko puta rekli to. Morali smo čitav dio filma ponovno snimiti ovaj zvuk. Da bi rekli Merkis kako se. Da bi rekli samo jednu riječ. I stvarno nas je to mnogo naljutilo, ali morali smo raditi. Morali smo. Dobro, vi turski sad već ko materini. Ali kako ko, dobro ima i toga. Moram pohvaliti stvarno, evo ja znam da u ovom Una Sana koledžu
daju pažnju upravo tim kreativnim učenicima koji, evo, igrom slučajeva moja kuma je na putu za Afriku gdje će se takmičiti u pjevanju, vi imate priliku u filmu. Koliko uopće to pomaže školovanju kroz Unasana College kad radite nešto što volite, a ujedno učite? To mi je vrlo interesantno. Pomaže dosta, recimo, prvo pomaže ako vam fali bodova na testu, onda od tog filma dobijete bodova. Pored toga, naravno, kroz svaki taj film mi nešto novo naučimo i sa svaki predmet, što smo ovdje u hemiji, naučili smo da svijet bez hemije ne mogu postojati. U filmu što god dotakne, to nestane. Tako je bio svijet bez hemije. Onda, recimo, prošli godina smo snimali film za hemiju, miksali smo mnoge ove sastojke, dobivali nešto novo i tako. Tako smo puno naučili kroz te filmove, ali ujedno i to volimo raditi, praviti i uživamo u tome. Kako vas gledaju profesori? Evo, vi ste sad te neki koji nagrade osvajaju, najbolje filmove prave. Kako vas gledaju profesori? Pa recimo, dobili smo ponudu od profesora za jedan univerzitet u Turskoj, koji je baziran na tim filmskim umjetnostima. Ima tu sad ima montaža filma, ima gluma, ima 3D pravljenje filma, ima animacije i tako to. I stvarno je dobar fakultet, gledao sam na internetu, izgrađen je i sve to, ali nije to, kao što sam već rekao, nešto od čega bi zarađivao. To je nešto što je više kao hobi. Nažalost, mislim, ja planiram isto studirati nešto što nije vezano za to, jer jednostavno budućnost, ja to vidim isto sam kao hobi, a budućnost vidim nečem drugom, nažalost, mislim. Nažalost. Ali nam je to velika ljubav, jednostavno. Da, to je nešto što najviše volim. Dobro, vi ste rekli za 5-6 godina se naći, ali možete vi ovako u praznicima nekad nešto pomalo snimiti. On planira studirati medicinu, tako da... A ti? A ja planiram elektroinženjering. Ali problem je što ćemo neki će ostati u Bosni, neki će u Njemačku ići, neki u Austriju, pa onda teško će biti naći se. Neko se neće pomaknuti od fakulteta. Dobro, evo šta bi još dodali ovako možda interesantno iz snimanja, neku anegdotu iz snimanja filma, šta vam se je desilo? To je ono što je najzanimljivije pričati. Da, pa recimo stavili smo na YouTube jedan taj snimak, recimo dok smo snimali prave te scene, Armin je svojim telefonom snimao dok mi snimamo. I to onda bude smiješno, to više smijemo i više imamo grešaka nego dok pravo snimimo, to onda bude smiješno. Stvarno je zanimljivo kad mi gledamo film, mi vidimo onako kako smo mi snimali. Ja vidim ja ne mogu sad zamisliti vas kako vi gledate. Razumijete, vi vidite onu priču, ali ja vidim svaki detalj gdje smo mi pogriješili. Gdje ste vraćali. Da, gdje smo vraćali. Ja držim kameru, snimam i sad vidim gledati film, ja gledam u stvari sebe kako držim kameru i pratim njega dok gleda. Ili, na primjer, sad baš dok smo gledali Boško i Admira, dok idu one čizme. Evo jedan detalj, dok idu čizme, u pozadini se čuje moj prijatelj Semir koji kaže Muho, brate, dođi vamo. Meni je hladno, što je bilo hladno. Da, meni je hladno, ili tako, stvarno ima mnogo. Evo, vratit ću se ponovo u filmu Ljubav prije zastava, ona je bazirana na pjesmama od Zabranjenog pušenja i Ede Majke. Jeste, pjesma Zabranjenog pušenja Boško i Admira, a pjesma od Ede Majke Mahir i Alma, pošto nismo željeli samo tu jednu priču uzeti, onda smo uzeli i spojili te dvije priče, iskombinirali, jer recimo u pjesmi Boško i Admira oboje poginu, dok u pjesmi Mahir i Alma ona preživi i on tek kasnije poslije rata saznaje da je ona preživjela u stvari. Tako da smo to spojili i stvar kroz taj film mi želimo pokazati kako rat ne donosi ništa dobro, kako sam razdvaja i da nema tu, recimo Boško on je srpske nacionalnosti, Admira bošnjačke, tako da rat ne bi trebalo spriječiti ništa to, ljubav. Armine, rekao si mi da ste kontaktirali čak i Zabranjeno pušenje da koristite pjesmu. Pa, jer mi smo planirali smo već da izađemo javno s tim i znali smo da smo koristili njihovu pjesmu. I sad, da ne bi došlo u neugodnosti kakve, ja sam ih kontaktirao, najprije preko Facebook stranice oficijalno, gdje su oni odgovorili za autorska prava. Kaže, može, samo kontaktiraj našeg menadžera. I onda nakon nekoliko e-mailova, sve smo dogovorili, normalno sve imam prava autorska. Da li znate su dečki iz Zabranjenog pušenja pogledali film? Jesu. I? Bili su super zadovoljni. Da, rekao da im se sviđa. A Edo Majka? Edo Majka nije, nismo njegovu pjesmu ni koristili. No dobro, ali evo, na njegovoj nekoj pjesmi je bazirana priča. Možda bilo bi interesantno. Edo je ovaj vikend u Sarajevu nakon 2 godine, pa eto, možda prilike da ga kontaktirate. Da. Ako pogleda i on pogleda. Da. Ništa, želim vam puno uspjeha u vašem daljem radu. Budući doktore, inženjeru, Tesla i svašta nešto.
Dečki, hvala vam što ste bili naši gosti. Bilo mi je zadovoljstvo s vama razgovarati. Ja ću zamoliti našu režiju za kraju da pogledamo i ovaj film od 4 minute u cijelosti, da ga pripremi, da ga pusti, da ga pogledamo u cijelosti. On je na bosanskom, jel? Ne, na engleskom. Na engleskom, odlično. Još lakše ćemo možda malo razumjeti, mada bi volio da znam turski. Hvala vam puno, još jednom i puno uspjeha u vašem daljem radu. Hvala vam. Evo, pogledajmo u nastavku i ovaj drugi film koji su nam donijeli, koji traje 4 minute.